Mi tražimo odlazak ravnatelja gospodina Mirka Bošnjaka u mirovinu s obzirom na sav njegov rad, odnosno nerad u proteklih 8 godina koliko je ravnatelj studentskog centra sveučilišta u Zagrebu. Gospodin Mirko Bošnjak je 12. mjesec prošle godine napunio 65 godina, što je to vrijeme bio zakonski rok za odlazak u mirovinu. Tada je dobio produljenje mandata u roku od 6 mjeseci, sada ponovno traži produljenje mandata. Mi tražimo njegov odlazak s obzirom na, i sami vidite sliku iza studentskog centra i na što ovo izgleda. Mi smo po mom mišljenju najlošiji studentski centar što se tiče standarda u državi. U posljednjih 8 godina smo imali izgradnje novih domova, novih paviljona i obnove na svim sveučilištima unutar Hrvatske. Imamo cijeli kampus u Splitu, u Varaždinu, u Osijeku, imamo nove domove u Dubrovniku. Imamo puno bolju suradnju studenata i uprave, odnosno imamo nekog kako sluša studenta. Nažalost, u Zagrebu mi toga nemamo. Prosvjed je u biti nastao, odnosno je prosvjed više o kupljanju stilu, da želimo malo našaliti sa odlaskom gospodina Bošnjaka u mirovnu i s njime to proslaviti. Njemu je to slava jer svako voli otići u mirovnu, a nama je to slava jer njega više neće biti. A u biti sve ovo je nastalo, kao što sam već rekao, zbog tog neulaganja, jer imamo situaciju par godina kada smo mi imali javne prepiske sa studentskim centrom, s kojim je bilo vidljivo kako studentski centar ne ulaže 12% koje bi trebao ulagati za studentski standard, već time pokriva minuse koje je već godinama akumulirao svim drugim svojim dokumentima. O tome je pisan je tekst na srednju HR. Imamo situaciju od prije par dana kada je otkriveno i potvrđeno u biti nakon sve špekulacije kako postoji 150-160 studenta koji su ilegalni u studentskom domu. To je također sada dokazano na Telegramu kako se sama mjesta u studentskom domu dodjeljuju ne onima potrebitima koji zaslužuju, već se dodjeljuju s obzirom na poznanstva. Gospodin Bošnjak pokušavao to pravda da se ti studenti javljaju njemu, ali tu stvara kontradiktorno, znači ja poznajem gospodina Bošnjaka, njega ću nazvat, dobit ću mjesto u domu, a drugi način za kontaktirat prijavca na privremeni smještaj ne postoji. I sama prehrana, mislim, možemo napraviti cijelu kuharcu o svim slikama koje su studenti stvarima našli unutar svojih tanjura u menzi, gdje smo imali od laka pribadača do crvi i raznih drugih stvari. I što se sad desilo, gdje sad idete? Mi sada idemo u PIXSELL, budući evo imamo i ravnatelja tu. Ravnatelj sretno mirovine, koji bi isto mogao objasniti zašto je 15 minuta prije sjednice, u biti sjednica prebačena na PIXSELL u drugu zgradu i zašto upravno vijeće nije htjelo doći pogledati studente. Hvala. Bilo bi neprimjereno da ja bilo šta kažem danas, a odlučuje se o ovom statusu. Dakle, naravno, neću ništa komentirati. Svaki prigovor studenata, pa i ovo što se posljednje danas spominje, ja doživljavam kao motiv da napravimo da studentski centar u Zagrebu bude još bolji, još uspješniji i još kvalitetniji. Dakle, nijedan prigovor studenata nikada nismo zanemarili. Par dana. Ne, ja nisam upravo već. Ne, to nisam govorio za vas. Ali, evo vidite, mi se ipak slažemo. Ne bi bilo dobro da bilo ko ograničava studentima da iznesu svoj stav. Evo vam ekskluziva. Studentski zbor sveučilišta u Zagrebu. Svake godine smo dobivali 50-ak studenata na listi za smještaj u studentski zbor. U tom vremenu. Ne, nema veze s kolegom Borac. A kolega Borac zna o čemu se radi. Hvala vam lijepa, vidimo se, idemo prvo. Ajde. Ne znam koja je ekskluziva, ali okay.